Pozdrav svima. Danas ćemo vam prikazati kako ove osušene biljke pripremiti za čaj i pospremati u vrećice. Papirnate vrećice ili u ovakve staklenke. Vidite, ovo je od mente. Pogledajte kak je divan. Znači, takve staklenke ili u papirnate vrećice trebamo staviti ove naše biljke. Biljke smo brali prije 8 dana i sad su suhe i možemo ih samljati i pripremati za daljnju obradu. Eto, bit će to jedan prekrasan i divan čaj, prirodni, nešpricani. Kao prvo ovdje imamo lavandu. Vidite, lavanda. To je bila jedna ovako, jedan grmić lavande. Pa ćemo samo to staviti u naš blender. Kako divno miriše. Kako lijepo miriše. Evo ga. To ćemo odložiti. Staviti u blender. I onda ćemo to fino samljati. Dovoljno. To je dovoljno i sad ćemo mi to fino ovako istresti. Da vam pokažem. A kako divno miriše. Evo ga. To je dakle lavanda. Sad ćemo tu lavandu ovdje spremiti. Možemo malo žlicom. Možemo žlicom. Ovako. Onda ćemo ovaj dio istresti ovako. I dobili smo prekrasan čaj od lavande, gdje ćemo sada čuvati u ovoj vrećici ili u staklenki. Znači, ovo je menta, ovo je lavanda. Tako. Sljedeće što imamo suho jeste kadulja. Kadulju ćemo malo drugačije obraditi. Trebamo poskidati listove. Poskidati listove. Ovako to, tu. Ovo ćemo baciti. Ćemo poskidati. Vidite kako se lijepo sušilo prirodno na zraku. Jedno 8 dana do 10
sad ulje treba malo više jer je puna ulja i puna je sokova. Pa ćemo to dodati ovdje. Pogledajte kako je lijepo. Jej. Tu. I isto ćemo samljiti. Sasvim dovoljno. Istresimo to ovdje. Pogledajte li sad ovu ljepotu. Tu i tako ćemo ostatak isto samljeti. Također i ružmarin. Zatim koprivu. Ovo je mlada kopriva koja ima na sebi sjemenke. Odličan čaj za zdravlje i općenito za sve dobra kopriva. Ovo možemo to tu. Isto ćemo staviti u vrećicu. Kako je divan, pogledajte. Moramo naći vrećicu. Sjemenke koprive su veoma zdrave, to znate. Ovaj ostatak ćemo isto tako samljati i spremiti u papirnate vrećice i imamo za cijelu zimu prekrasan divan čaj. Eto, to je to za sada, pa idemo nastaviti dalje.